jedan seljak bavio se uzgojem kukuruza i svake godine na nacionalnoj smotri njegov sjemenski kukuruz osvajao bi prvu nagradu. To bi bio najbolji kukuruz. Jedan novinar ga je upitao kako to uspijeva, u čemu je tajna. Seljak mu je odgovorio da svake godine prije sjetve sa svojim susjedima učini razmjenu. Njima da svoj sjemenski kukuruz, a od njih uzme njihov sjemenski kukuruz. Novinaru je to bilo čudno, pa kako to, oni se natječu protiv tebe, oni te žele pobijediti, zašto to činiš? Seljak je mudro pojasnio. Zar ne znate da kad vjetar puše, on raznosi pelud s polja na polje? I tako dolazi do križanja različitih sorti kukuruza. Kada moji susjedi ne bi imali dobar kukuruz, ni moj kukuruz ne bi bio dobar. Jedna velika životna pouka. Ako želiš imati dobar život, potrudi se da i oni oko tebe imaju dobar život. Na kraju ćeš i ti od toga profitirati.